Evo, dobar dan svima. Kao što znate, nova odluka o načinu pružanja usluge sakupljanja komunalnog otpada na području Grada Zagreba je usvojena u Gradskoj skupštini krajem veljače ove godine. Trebala bi stupiti na snagu 1. srpnja ove godine. Donosi nekoliko važnih promjena i kao što znate, Grad Zagreb je jedini veliki grad u Hrvatskoj koji se usklađuje sa zakonom o gospodarenju otpadom, novim zakonom, na način da doista želi uvesti, namjerava uvesti sustav naplate prema količini neodvojenog i miješanog otpada. U tom smislu, najvažnije promjene u odnosu na dosadašnju situaciju jesu obveza korištenja standardiziranih službenih, ajmo reći, vrećica za odlaganje miješanog komunalnog otpada, kroz čiju kupnju će se plaćati dobar dio usluge sakupljanja komunalnog otpada, ali isto tako i obveza nadzora nad korištenjem spremnika od strane korisnika kako bi spriječili kontaminaciju odvojenog otpada, znači vrijednih sirovina, na način da se ubacuje u spremnike za papir nešto što tamo ne bi trebalo i tako se uništava papir i na druge načine. Isto tako, uvođenje standardiziranih bokseva tamo na javne površine, tamo gdje nije moguće spremiti spremnike za otpad na privatno zemljište višestambenih zgrada ili unutar višestambenih zgrada. Kad govorimo o obiteljskim kućama, tu nema problema s obzirom na dvorišta koje obiteljske kuće u pravilu imaju i gdje onda ti spremnici mogu biti pod nadzorom vlasnika obiteljskih kuća. U tom smislu, isto tako smo rekli da znači, tamo gdje nije moguće, gdje se ide na javnu površinu, će morati biti standardizirani boksevi i danas ćemo predstaviti tehničko rješenje za te bokseve. A u centru grada, s obzirom na vizualni identitet grada, povijesni značaj povijesne zaštićene cjeline jezgre Grada Zagreba, bi išla izgradnja podzemnih spremnika. Na sličan način kao što je to primjerice u Ljubljani, ali isto tako i u mnogim drugim europskim gradovima. E sad, kako bi unaprijedili provedbu ove odluke, mi smo od početka, od kad je ona usvojena, započeli sa digitalizacijom postojećih svih podataka i procesa koji su potrebni za planiranje ovako velike infrastrukturne promjene u Gradu Zagrebu i provedbe novog sustava sakupljanja komunalnog otpada, tako da je napravljena inventarizacija i mapiranje podatka o svim korisnicima usluge i svim spremnicima za otpad u Gradu Zagrebu. To je doista ogroman posao koji još uvijek nije gotov, koji traje. Dobar dio posla je napravljen, vidjet ćete u samoj prezentaciji što je napravljeno. Međutim, željeli smo na jedan sustavan način pristupiti ovoj ogromnoj promjeni koja se očekuje u Gradu Zagrebu i doista koristiti moderne tehnologije da digitaliziramo sve spremnike, sve korisnike, sve podzemne spremnike, kad govorimo o lokacijama, sve bokseve. Znači, na svaki mogući način da toj promjeni pristupimo sustavno, odgovorno i kako bi naravno ta promjena i uspjela. U tom smislu, evo, što se tiče ovog sustava digitalizacije, u ovom projektu sudjeluje Gradski ured za gospodarstvo, Zagrebački holding u podružnici Čistoća, te tvrtka GDI iz Zagreba, ali isto tako zbog svih ovih vodova i različitih mikrolokacija i Gradski ured za katastar i Gradski ured za obnovu i izgradnju prostorno uređenje, to jest taj mega ured. Evo, u nastavku će kolega Bojan Ribić iz Čistoće predstaviti ukratko način sustava, pa ćemo onda dalje nastaviti prezentaciju.